Još jedna hladna noć u takozvanom vladinom logoru pred Đakovštinom. Oni koji su dežurali tijekom noći nisu spavali, već su u šatoru grijanom s peći na drva vrijeme provodili razgovarajući o svojim obiteljima, sportu, vremenu, a razgovor se uvijek vrati na njihove probleme. No kažu, barem je u društvu lakše. Dobro je se kad je društvo pravo. Ljudi su složni. A kako je, bio kod kuće ili ovdje, još je bolje ovdje nego kod kuće, kod kuće više razmišljaš o tome i... Mogu vam kazati da je dosta hladno jer pline ne mogu uključiti, nemamo novac. Pa onda špara, malo ga uključimo na večer kad gledaju televiziju, unuci su tamo, pa moramo, a inače jako teško. Mnogi od bivših radnika Đakovštine imaju zdravstvenih problema, a neizvjesnost, nervoza i hladnoća samo ih pogoršavaju, no kažu i dalje ne odustaju od prosvjeda. Bojim se za zdravlje i ja, iako nisam zdrava, imam lupus, bolesna sam i ne smijem biti na hladnoći, ali moram, jer nam je to jako neophodno, taj novac, za našu egzistenciju, da možemo preživjeti dalje. Jer ja radim 32 godine, sad sam na ulici, ja nemam nikakva primanja. Dvije godine neću imati primanja do prijevremene mirovine. A ko zna kakva će biti prijevremena mirovina? Manje više, svi ćemo, nego već smo dosta dobili po živcima, jer to se ne radi samo danas, to se radi unazad, par godina. I uvijek je bilo razmišljanje dokle će, kad će, i sad kad je došlo do toga, nemamo kud, mi jednostavno nemamo izlaza nikakvog. Od današnjih pregovora s ministrom Čobankovićem prosvjednici pred Đakovštinom nisu puno očekivali. Mnogi od njih smatraju kako je ministar trebao posjetiti njih, a dio i da se nema o čemu pregovarati. Ja sam inače po prirodi optimista, ali ova obećanja što naša vlada nama obećaje, to je ne znam po koji puta oni nama obećavaju. Ja sam ovaj puta pesimista da ne vjerujem da će oni ispuniti ona svoje obećanja o kojem obećaju već godinu i pol, skoro dvije godine će sad biti. Što očekujete vi od današnjih pregovora? Ja osobno, ja baš ništa. Mene da se pitalo, ja ne bi išao tamo na pregovore nikakve. To vam je isto kao dobijete račune za plat režiju. Pa nemate s čim, pa idete pregovarati tamo, uvezite račune. Znači, oni su nama dužni taj novac. Tu nema, šta ima se tu pregovarati? Znači, trebaju nama isplatiti naše, mi ne tražimo nikakvu milostinju. Tijekom cijelog dana u posjet prosvjednicima dolazili su građani koji su im donosili drva za ogrjev, hranu i piće. U razgovoru su im rekli kako su i sami ogorčeni ne samo stanjem sa Đakovštinom, već i stanjem u cijeloj Hrvatskoj, te im poručili da ustraju u svojim zahtjevima.